od tehničkih škola ostalo je mjesta u ekonomskoj školi. Ekonomski tehničar, financijsko računovodstveni smjer 7, slobodnih mjesta i ekonomski tehničar, bankarstvo i osiguranje 5 mjesta slobodnih. U građevinskoj školi imamo 4 mjesta i u arhitektonski tehničar 3 mjesta. To bi bila slobodna mjesta u tehničkim školama. Što se tiče stručnih škola, tu je više ostalo nepopunjenih odjeljenja, tako da smo dobili smo odobrenja i za nepuna odjeljenja, kao na primjer električari, zidari, armirači, nije nam se niko javio od učenika, krojači i kuhari. Znači imamo mjesta u električarima 10 mjesta, zidarima 10 mjesta, armirači nije se niko javio, znači pola odjeljenja 12 mjesta, krojačima 15 mjesta i kuharima 12. Za sad smo formirali ukupno 16 odjeljenja, 10 tehnički i 6 stručni. Stručna odjeljenja neka još nisu potpuno popunjena, pa da je ministarstvo dalo odobrenje i sa manjim brojem učenika formiramo ta odjeljenja sa 13 ili 15 učenika. Upisali smo 420 učenika ukupno.